Torquato Tasso, urbinskoj vojvotkinji. U nezreloj dobi, plavoj ruži slična, bila si, koja na sunčane zrake ne otvara grudi, nek sred svoje lake zelena halje nije svijetu vična. Ili još bolje sličila si zori, smrtna stvar nije poređenje zate, s koje polja bliješte, a brda se zlate, i čista rosa kao dijamant gori. Sad iako nisi ko prije zelena, iako ti prva mladost nije dana, još si uvijek svježa, mila i rumena. Tako se i cvijet više krasan raji, kad otvori čaške, a sunce sred dana, više nek sjutra svjetluca i sjaji.